što im poručujete, kako im odgovarate? Kažu AP odnos. Dobro, mi smo u demokratskom društvu, u demokratskim normama, svako može prosvjedovati, ja nemam ništa protiv prosvjeda, nek svako zastupa ono što želi. Mi idemo ove izbore na temelju naših postignuća, naših rezultata, koji su vidljivi u svim sferama društva, od većih plaća, većih mirovina, bolje gospodarskog i socijalnog položaja Hrvatske, strateških projekata, eura, Schengena, LNG terminala, Rafala, Bradleya, crnih jastrebova, naravno, koridora 5C, autoceste do Siska, druge cijene tunela Učka. Da sam ja u oporbi, bilo bi mi teško boriti se protiv ovakve vlasti.